Dobro jutro po drugi puta. Kao što smo rekli, policija danas obilježava blagdan svog zaštitnika, Svetog Mihovila. Prvo ćemo pozdraviti ovdje djevojke i mladiće. Dobro jutro! Dobro jutro, Hrvatska! Sada, nakon ovog moćnog pozdrava, možemo zapravo predstaviti mjesto gdje se nalazimo. S nama je gospodin Marijan Žuljević, voditelj policijske škole. Dobro jutro. Dobro jutro. Dakle, ovo je Dubrava, jedino mjesto gdje se policija zapravo uči svome poslu. Tako, to je jedini obučni centar u Hrvatskoj za obuku za temeljnog policijskog službenika. Kad se recimo dolazi ovdje? S koliko godina nakon završenog kojeg obrazovanja? Svaki kandidat mora imati završenu 4-godišnju srednju školu i raspon godina je od 18 do 28 godina. Tako da imamo ljudi koji su završili srednju svi imaju završenu 4-godišnju školu, a imamo i dio ljudi koji su fakultetski obrazovani. Kakvu oni ovdje obuku prolaze? Pa oni prolaze 11 mjeseci za temeljnog policijskog službenika. Znači, sva ona potrebna znanja za samo obavljanje poslova temeljnog policijskog službenika, što hrvatski građani vide diljem naše zemlje na ulicama. Što se današnjeg dana tiče, ovdje ćete ga provesti slaveći ili radno? Pa bit će radno, bit će svečano, svi odlazimo u Vatroslav Lisinski na centralnu proslavu, ali nisu oslobođeni nastavimo u nastavu i prije i poslije te proslave. Znate koja vam obično pitanja postavljaju? Uvijek ima više muških nego djevojaka. Kako je to danas? Pa gledajte, uvijek je oko 20%, uvijek su djevojke već par godina unazad, ovisno o broju koliko ih se prijavi za školovanje. Znači, oko 20% uvijek imamo djevojaka koje pohađaju obuku za policijskog službenika. I sad recimo kad bismo prošli kroz dnevni raspored, ovo je jutarnje postrojavanje, nakon toga kreću na nastavu? Nakon toga imamo postrojavanje i kreću na nastavu, nakon toga je ručak, popodne imaju odmora, sat i pol, obavezno učenje, rad u sekcijama koje su uglavnom borilačkog tipa, opet učenje i u 22 sata je povečeri. Isto tako mogu popodne otići u grad sukladno svojim potrebama. Biste li vi pozvali sve srednjoškolce da vam se ovdje pridruže kada završe srednju školu? Hoće li oni poslije imati lakše naći posao? Ja bih prije svega pozvao oni koji taj zanimanje osjećaju kao poziv, koji to žele raditi, koji mogu časno i pošteno raditi cijeli svoj radni vijek, izuzetno odgovoran, opasan, ali ja kažem najljepši posao, najzanimljiviji posao na svijetu. I po završetku školovanja Ministarstva unutarnjih poslova će ih i zaposliti. Mi ćemo još malo vidjeti kako vi ovdje počinjete dan sa podizanjem zastave, no htjeli smo predstaviti dva pitomca, odnosno polaznika akademije. Matija iz Varaždina. Da, tako je. Ja sam Matija Mešnjak iz naselja Beretnec blizu Varaždina. Vi ste završili fakultet? Da, završio sam fakultet organizacije i informatike u Varaždinu. A zašto ste se odlučili onda prijaviti ovdje? Pa zato jer mi je životna želja postati policijski službenik i znači raditi u interesu građana Republike Hrvatske. Kad me vidite na cesti za kojih godinu dana, lijepo se prema meni ponašajte. U redu. Sanja je došla iz Osijeka. Sandra, dolazim iz Osijeka. Zašto ste vi odlučili? Pa dolazim iz policijske obitelji i htjela sam, znači uvijek su bili muški članovi u policiji i htjela sam vidjeti kako je kao ženi u policiji. Vi niste nakon srednje škole, nego... Ne, ja sam znači završila fakultet, 5 godina ekonomije, odradila sam pripravnički staž i eto došla ovdje. Pa ja vam želim puno uspjeha i kao ženi. Mi smo se malo raspitali, žene su na jednom katu ovdje i nadam se da ćete naći posao i da će vam biti lijepo kao policajki. I vi ako me sretnete, budite dobri prema meni, možete krenuti s podizanjem zastave. Klasa, pozor! Na desno ravnaj, se! Pozor! Za podizanje zastave. Pozor!